Ček šta, to je sve? Punjač, ništa. E da, rugala se ova sjenici, što bi rekli stari, a ja bih samo rekao ništa neočekivano. Pozdrav svima, Misla Bušić, MoHR i Galaxy S21 Ultra, najveći od trojce Galaxy S21, neki su možda već vidjeli unboxing za ovaj uređaj na Instagramu ili TikToku. Teško. Prvo poruka sponzora, a to je ovaj put NordVPN koji vas štiti od hakera i raznih drugih napada, a uz njega možete recimo i gledati Netflix kao da ste u Americi, bez glupih ograničenja i skrivenih serija i filmova, za svega 3 eura mjesečno. Link sa 70% popusta je u opisu ovoga videa. Priznali to ili ne, Apple je najveći pokretač mobilne industrije, no najčešće oko negativnih stvari. A Samsung je tu još uvijek samo da prati to kolo, baš u tim negativnim stvarima. Tako ćete uz ovaj novi Galaxy S21 Ultra, kao što ste već mogli vidjeti u unboxingu, dobiti samo kabel za punjenje, ali ne i punjač. Ništa od onoga 65 W punjača o kakvom se šuškalo i vjerovali ne, Samsung ima najsporije punjače na tržištu, odnosno barem im je imao sad ih više niti nema. Izuzev Apple, ali kažem, on je neka totalno druga priča. Samsung se već pouze u to da imate neki punjač, a u mom slučaju to je punjač za moj Galaxy Note 9 koji je 15 W, a 5000 mAh bateriju kakva je u ovom puni otprilike jednako brzo ko što i Apple. Ovi ovaj punjači su nekad punili iPhone, a to baš i nije za pohvalu. Srećom, imam tu u arsenalu i Huawei F65 vatni punjač kojeg inače i toplo preporučujem da ga kupite ukoliko kupujete bilo kakav punjač jer to je jedan od rijetkih koji apsolutno sve uređaje puni ultra brzo na koje sam got naišao do sad u testu. Što se Galaxy s 21 Ultra tiče, puni ga super brzo, barem to tako piše ovdje na zasadu, Ali to super brzo. Samsung ovo je i dalje recimo 2 do 3 puta sporije nego što to Huawei radi sa svojim Mateom 40 Pro kojeg također imam upravo tu. Ukoliko poželite, uz priloženi kabal možete ga spojiti na neki moderni laptope poput ovog mog acera za kojeg sam dužan recenziju i on će se i dalje brzo puniti jer takvi utori obično isporučuju nekih 18W. Tako je kako je, imate priliku podržati ovu odluku i kupiti jedan od ovih novih uređaja bez punjača ili se protiviti tome pa, pa ako baš jako pljusne proda ovih novih uređaja, možda u idućoj generaciji vrate punjače u pakiranja, mada čisto sumljam. No, Galaxy S21 Ultra, osim što ima tih par negativnih strana, je zapravo fantastičan uređaj. Ova Ultra je, eto, kao što se čini svojevrsta prekretica u Galaxy S seriji, a sve ove fantastične stvari koje ima su vjerojatno i razlog zbog čega razmatrate kupiti ga. Prvi je povoljnija cijena u odnosu na lanjski S20 Ultra, vjerovali li ne, čak 200 eura barem vani. Kod nas se to nekako prevelo kao 100 eura, ne znam kako, ali dobro. A to bi ukrko značilo da za te pare možete si kupiti bilo kakav punjač ovaj. ove je, kažem, je možda nekih niti 50 eura, 40 eura, možda fantastičan topla preporuka, ali ne nužno i slušalice. Novi dizajn uređaja je zaista prekrasan, pogotovo ovoj mat crnoj boji. Ima prepoznatljiv Samsungov 5 Ultra, nije plastična kao onaj obični S21, već je izrađena od stakla i metala Pomalo je debeljuškasta, ali to je zbog spomenute ogromne baterije koju stvarno podržavam. Prerano mi je reći kakva je autonomija, ali desno gore u kutu imate link na recenziju, odnosno bar će tu biti jednom kad ju snimite pa ćete znati. Kao i obično donosi još novi i još bolji zaslon, ovoga puta također s adaptivnim 120 Hz refresh ratom zbog kojega je stvarno sve toliko fino i glatko da kad se vrati na moj Note 9 osjećam se kao da sam malo ušao u slow motion. No, ovoga puta možete tih 120 Hz koristiti i na najvišoj rezoluciji koju ovaj zaslon pruža, a to je ono što smo očekivali i prošle godine. Ipak, ova nova Ultra možda neće se započeta potom zaslonu, već kao potencijalni ubojica Note serije. Znate svi da sam ja veliki fan Note serije i da sam davno izjavio da je Note Note, a sve ostalo samo smartfoni, no svakom novom generacijom uređaja to nekako sve manje drži vodu. S21 Ultra ne dolazi se S, s -penom, ali možete kupiti maskicu s kojom dolazi. Ja imam moj Note 9 i evo njegova olovčica kako radi na ovom S21 Ultra, ja bih rekao perfektno. No to su za sad samo prvi dojmovi jer s obzirom da olovka nije uvijek uz ovaj uređaj, ono vam nije kažem, uvijek dostupna. I samim tim ćemo vidjeti kako će to izgledati. Samsung se odlučio implementirati tu S Pen olovku u obliku jedne maskice i onda bi tu ovako sa strane bila. Nadam se da će doći do recenzije tako da vam mogu pokazati kako i ona funkcionira. Ispod zasona je novi 1.7 puta već čitač prstiju, što doduše baš i nije toliko veće koliko se vama to ovako čini, ali definitivno radi bolje nego prošle godine. To vam mogu potvrditi. E sad, nisam siguran, jel to zbog veće površine, pa onda puno lakše čita prsti, puno bolje pogodite gdje ga točno trebate staviti, ali čini mi se bolji. Novi procesor je očekivano, tu, to je sa svakom novom generacijom, Exynos 2100 ili ovako neko se novi zove, Ravan, Snapdragon 888, čak i bolji u nekim situacijama, navodno. Mene jedno zanima kakva će biti baterija i kako će se ponašati kamera uz njega, hoće li se zagrijavati. S prošlim nisam imao problema, meni je bio stvarno dobar, ali definitivno je baterija na Snapdragon verziji bila bolja, tako da očekujem da su to ove godine ispravili i da će to bit sve ok. Novi je i One UI u verziji 3.0, a koji su dobili neki vlasnici prijašnjih galaksija, ne i ja na moj Note 9, jer mislim, ipak je to antički uređaj izašao prije dvije godine, stvarno nema smisla podržati ga. Lijepo izgleda, mada ima nekih čudnih stvari tu u sučelji koji su mi, aha, meni barem, čudne. Evo recimo ova animacija prilikom spuštenja trake s obavijestima, šta ja sam, nekako mi se na Note 9 čini logičnija, možda se varam. Na lijevom zaslonu je sada <laughs> zadano Google Discover, što je dosta bolje od prijašnjih onih Samsungovih rješenja, ali ako vam to baš nije zadovoljavajuće, možete i njega isključiti. Nešto su blago redizajnirane i cijele postavke uređaja. općenito dosta elemenata u sučelju je redizajnirano i ima stvarno toliko trikova da, evo, bit će ovo i 10 dana. Ne da zaboraviti niti na nove, ili možda bolje rečeno stare, ali osježene kamere, jer tu je dalje 108 megapiksela u ovoj Ultri, samo je novi senzor u igri koji je navodno puno bolji, kako nas Samsungov marketinški tim uvjerava. Nisam pretjerano fotkao s njim, imam tek par primjera fotografija kao što vidite, ali čine se obećavajuće. Usporedit ću ih s Mateom 40 Pro da vidim kakav je ovaj u odnosu na njega i koliko je Samsung napredovao u posljednjih godinu dana. Dobro, bilo bi bolje da imam novi Huawei uređaj neki P50 Pro eventualni jer ovo su stare kamere s P40 Pro, ali nema veze, svejedno mislim da će biti zanimljiva usporedba. Naravno, najveća novost kod kamera barem je 10 puta periskopski zoom koji je konačno došao i na Samsung kao pokazatelj da ne prate oni samo negativne trendove, već i one pozitivne. I na prvu mi se ova nova verzija space zooma čini obećavajuća, ali vidjet ćemo još to u detaljnijoj analizi. Već sam u recenziji P40 Pro Plus modela izjavio koliko je super kad kamera na smartfonu ima i 3 puta i 10 puta optički zoom. Barem nista sam to rekao. Uglavnom stvarno to je super korisno jer konačno te telefotokamere imaju nekog smisla i zbilja nešto što je stvarno daleko možete fotkati i sa smartfonom bez da se približite. Za sad mi se sviđa. Ovo što vidim, <kuh> za sad. Još uvijek treba tu dosta toga istestirat, hoće se zagrijavati, nisam ga još upregnuo pretjerano, ne znam kakva je baterija zato što sam koristio hotspot zadnjih dana, skidao sam razne backupe, tako da to cucla bateriju previše i prerano je još za reći. Možda, samo možda, je vrijeme da možda moj Note 9, možda sedmi put u mirovim. Ali, to ćete još saznati. I eto, toliko od mene za danas i vidimo se idući put. I jedan fun fact, kao što vjerojatno većina vas zna. Samsung Galaxy S seriju je odlučio nazvati po godinama. Tako, prošle godine 2020 smo imali S20, ove godine S21, iduće 2022. ćemo imati S22, ako bude opće 2022. kako ova godina krenula. No, embargo na recenzije za Galaxy S21 skinut je 21. dana, 21. godine, 21. stoljeća, do duše nije u 21 sat, ali nebitno. Uglavnom, tad je skinut pa eto kao za Galaxy S21. Fora.